iz dijaspore da nema nikakve... Mislim da je to bezobrazni cinizam i da to ljudi vide od prve minute. I možda sam mogao prvog, drugog dana ove sage shvatiti, ne opravdati, ali shvatiti pokušaj manevra, ali ovo sad zaista prelazi sve granice bezobrazni. Dakle, to radi sama Frka u ovoj vladi i to radi uz Plenkovića oko protesta. I što više objašnjava, to više tone. Znači, u načelu niste za ograničavanje prava na dužnosničke stanove za one koji imaju... Ne možete imati ljude koji su iza Zagreba, pa mislim, te plaće su takve kakve jesu. Pola plaće će otići na stan. Ili četvrtina plaće, trećina plaće. Što je s ograničavanjem predsjedničkih ovlasti? Čini se da vlada... Kad ovo kažem, dakle, normalno da ima ljudi kojima kredit uzme trećinu, a meni uzme četvrtinu plaće skoro. Ali ja sam iz Zagreba. Frka laže da nije iz Zagreba. On je iz Zagreba. On je bio prijavljen u Zagrebu 7 godina. Dok se nije postavilo pitanje kamo ćemo s kolekcijom Krležijana, to su naime Frkine knjige. Ja recimo ništa ne čitam u životu, nemam ni jednu knjigu, ovo sve što govorim je blef. Dakle, ja nemam knjiga i nikome ne pita gdje ću ja sa svojim knjigama. I sa knjigama koje sam naslijedio i koje ću te kupiti. Ja ih nemam. Čini se da vladajući pripremaju ograničavanje novog, ograničavanje predsjedničkih ovlasti, dakle